Da je obrtništvo u Zagrebu u pravom procvatu dokazuju i brojni pozitivni noviteti predstavljeni na svečanoj sjednici Skupštine Obrtničke komore Zagreb, među kojima su uspješan projekt Zagreb Crafts, nova strategija Obrtničke komore Zagreb od 2018. do 2022. sporazum o suradnji i prijateljstvu s Obrtničkom komorom Brodsko-posavske županije te dodjela priznanja zaslužnim obrtnicima kao i uvaženim visokim gostima za razvoj obrtništva. Posebnu pažnju izazvala je upravo detaljno razrađena strategija koja je usmjerena na još veću suradnju, promociju i dobrobit svih obrtnika. Krenuli smo u izradu to prije nekakvih pola godine i trebali bi završiti negdje do 3. mjeseca sljedeće godine bi trebalo biti gotovo. Danas ćemo imati jednu prezentaciju do kud smo stigli u suradnji sa ekonomskim fakultetom, odnosno sa profesor dr. Darko Tiporić i profesor dr. Mislav Omazić vode ovoga tim. Naravno sa svim našim predsjednicima udruženja na području grada županije i sljedeći korak nakon ovoga je zapravo da uključimo i grad i županiju u izradu toga. Mi smo napravili analizu di smo, šta smo, do kud smo došli i sad smo na onoj varijanti da vidimo. Znači, podvukli smo neku crtu koji je naš plan, znači projekata i samih šta bi htjeli mi do 22. godine odraditi. Pa mi smo prepoznali u Komori Zagreb da jednostavno moramo doći do jednog dokumenta, da moramo napraviti nekakav plan i program šta ćemo dalje. Do sada smo prošle tri godine napravili smo masu stvari, projekat. Cijela 2017. godina je pokazala da obrtnici znaju da mogu, a upravo 1000 obrta otvorenih više u ovoj godini znači da smo prevladali onu početnu krizu. Da je suradnja ključna sastavnica uspjeha obrtnici vrlo dobro znaju. Iz tog razloga važno je udruživanje jakih obrtničkih snaga Obrtničke komore Zagreb s Obrtničkom komorom Brodsko-posavske županije. Ovo je svijetli primjer i još jedan korak dalje. Pa evo, mislim da je Brodsko-posavska komora naš partner, ćemo danas postati i zapravo mislim da se moramo međusobno povezivati da nam bude svima lakše. Možda je nama u Zagrebu malo lakše jer smo veća sredina nego njima, ali tu je, zato smo mi tu da probamo našim obrtnicima dole pomoći, a da se i našim obrtnicima s područja grada županije otvore možda dole nekakve nove niše. To nam iznimno od velike važnosti, zato što je Obrtnička komora Brodsko-posavske županije u laganom padu što se tiče obrtništva i kao Slavonija imamo velike probleme u radu i svemu ostalom. Zato će nam biti i bitno što ćemo sa obrtnicima Županije Zagreba potpisati sporazum gdje će nam biti jednostavnija i lakša suradnja. Vještina i stručnost obrtnika zlato je koje treba čuvati, prenositi i podupirati. Njihov rad i trud su prepoznati, te im je Obrtnička komora Zagreba dodijelila posebna priznanja i zahvalnice u kategorijama kao što su mladi obrtnik i mlada obrtnica, postignut uspjeh i sudjelovanje obrtnika na svjetskom prvenstvu frizera i kozmetičara u Parizu 2017. godine, povelja za izniman doprinos razvoju obrtništva i obrtničkih institucija i druga. Meni je drago da su ovdje danas podijeljeno 6 priznanja za mlade obrtnike. To je dokaz da jednostavno obrtništvo ide naprijed i moram se pohvaliti da kao predsjednik Udruženja obrtnika grada Zagreba mi smo jedni među rijetkima u Hrvatskoj koji smo zaustavili negativni trend pada obrtništva, nego mi smo u zadnjih godinu i pol dana povećali se za cirka 150 novih obrtnika. Masu toga su mladi. Jedan pozitivan primjer rada udruženja obrtnika i osnovna namjena da udruženje mora organizirati svojim članovima rad i omogućiti što bolji nastup. To je organiziranje Zagrebačkog adventskog sajma naših kolega obrtnika koje mogu potražiti svi gledatelji i svi ostali kolege na zapadnoj strani Jelačić placa u Zagrebu. To je u stvari, ja mislim, neka poticaj za daljnji rad. Znači, da neko prepoznaje to što radiš, što radiš sa srcem, radiš za obrtništvo, za struku, za budućnost. Ja sam dobila priznanje, znači, za suorganizaciju svjetskog prvenstva u Parizu frizera i kozmetičara koje je održano ove godine u 10. mjesecu. U principu nam je to bila prilika da odemo vidjeti kako to izgleda u svijetu. Po svemu sudeći, obrtništvo je u Zagrebu na zlatnom putu razvoja te doživljava svoju renesansu. Posjetite advent zagrebačkih obrtnika i razveselite vaše najmilije unikatnim poklonima.